Ja pokušavam, Hrvatice i Hrvati, dragi prijatelji, pravašice i pravaši, pokušavam da vam objasniti da je Domovinski pokret Ivan Penava prevara, laž, kao i Miroslav Škoro. Ja sam dragovoljac Domovinskog rata, ja sam branitelj, ja sam pravaš od 90-ih, nikada nisam koalirao s HDZ-om, ja znam da je HDZ i SDP udbaške, da su udbaške stranke. Penava je bio član HDZ-a, njegov otac je bio vijećnik HSP-a, pa je učinio nezakonitu radnju, pa je pobjegao u HDZ i preko njega Penava je došao na te pozicije koje je došao. Ali neću o tome govoriti, nego ću vam samo reći, Penava je dijete HDZ-a i vi vjerujete da je on za vas, da je on protiv Plenkovića i protiv HDZ-a. Ne, nije. Vidjet ćete vi nakon izbora. Ali želim reći samo jedno pitanje. Penava je rođen 1974. godine. 91. godine, ajde, ne budem rekao da je imao 17 godina, reći ću da je imao 16 godina. Ima mnogo maloljetnih branitelja koji su branili Hrvatsku. Ajde, neću ga kritizirati i neću mu to staviti na krimen zašto nije branio Hrvatsku. Imao je 16 godina, dobro, ajde, nije branio Hrvatsku. Ali 95. godine, kada se oslobađala Hrvatska, imao je 20 godina. Pa pitam Penavu, gdje si bio? Pa trebao si se prijaviti kao ja, dragovoljac Domovinskog rata. Još kad nije bilo rata, u policiju. Gdje si bio 20 godina, nisi bio među onima koji su oslobađali ni Bljeskom, ni Olujom Hrvatsku. Ali, još zanimljivo je nešto drugo, a to, njegov otac. Gdje je bio njegov otac? Koliko znam, njegov otac nije branitelj Domovinskog rata, Vukovarac. Pa gdje je bio njegov otac? Minhen Bojna ili Zagreb? Dok su Vukovarci ginuli za Vukovar, za Hrvatsku. Njegov otac nije branio Hrvatsku, a sada oni glume velike domoljube po zadatku HDZ-a i Andreja Plenkovića. To je prava istina. Istina se mora znati. Sada su ti koji nisu branili Hrvatsku najveći domoljube. Sada oni brane HOS. Nemaju oni veze sa HOS-om. Istovjećuju HOS sa Franjom Tuđmanom. Nema to veze. Franjo Tuđman je bio protiv HOS-a. HDZ uništavao HOS. Ubijali su HOS-ovce. Koliko HOS-ovaca je ubijeno. Blaž Kraljević je ubijen. Ante Paradžik je ubijen. A sad ta ista politika, kao oni su zaštitnici HOS-a. Ne, to je sve HDZ. Skupljaju političke pojene na braniteljima, na HOS-ovcima. To si zapamtite.